Građani kantona Sarajevo i dalje su ogorčeni na enormno velike cijene računa koji plaćaju za vodu. Ne znaju da li su cijene povišene ili je neki kvar u domaćinstvu. Ovo nije prvi put da nam se čitatelji žale na ovaj postupak javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Zovem se Sabina, inače sam studentica, živim u Sarajevu, živim sama u stanu. Za prošli mjesec mi je došlo 35 maraka vode, što je jako visok račun s obzirom da ja živim sama i nikako mi nije jasno otkud toliki račun. Očigledno ima neki problem. Odgovor smo potražili u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija od Mirjane Trifunović iz službe za informisanje. Obračun vode u svim zgradama kolektivnog stanovanja koje se vodom snabdijevaju preko zajedničkog vodomjera vrši se na način da se ukupno očitana potrošnja na glavnom vodomjeru dijeli na broj prijavljenih stanara, te se nakon toga vrši fakturisanje za svako prijavljeno domaćinstvo. Rješenje pitanja vodovodnih instalacija unutar zgrade, kako zajedničkih, tako i instalacija u stanovima, znači njihovo održavanje, blagovremena opravka eventualnih kvarova koji mogu biti uzrok povećane potrošnje, u potpunosti je u nadležnosti kako samih stanara, tako i ovlaštenog upravitelja, čime bi se spriječilo ispostavljanje visokih računa. Obaveza kantonalnog javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija d.o.o. Sarajevo je da održava instalacije izvan zgrade, to jest do vodomjera u zgradi, te da vrši eventualnu zamjenu neispravnih vodomjera. Moramo napomenuti da naše preduzeće nakon što ustanovi da je potrošnja u zgradi kolektivnog stanovanja veća od 12 metara kubnih po stanaru, poznaje stanare sa naprijed navedenim. U novembru 2014. godine uprava preduzeća je donijela odluku da se fakturisanje potrošnje vode u objektima kolektivnog stanovanja vrši na osnovu registrovane stvarne potrošnje, što je osnovni razlog zbog kojeg su stanari počeli dobijati, možemo reći, zvane povećane račune. I čitateljka Ajla Ščengić-Vile kaže da je posljednji račun platila 57 konvertiblih maraka. Ja se zovem Ajla sa Ščengić-Vile, dvoje nas je u domaćinstvu i zadnji račun za vodu sam dobila 57 maraka. Mirjana Trifunović iz javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija ističe da je jedini razlog veća potrošnja vode kod građana kantona Sarajevo. Također moramo napomenuti da nije došlo do poskupljenja vode. Također građani se sve učestalije žale i na redukcije vode koje su najčešće iza ponoći.